Broj osoba starije životne dobi koje sudjeluju u prometu u stalnom je porastu. Istodobno, statistika pokazuje kako su upravo oni jedna od najrizičnijih skupina u prometu. Stoga je Hrvatski autoklub osmislio projekt Zlatne godine, namijenjen osobama starije životne dobi, kako bi im se putem izravne komunikacije ukazalo na probleme, te educiralo o sigurnom sudjelovanju u prometu. Jedno takvo interaktivno predavanje održano je u Automoto klubu Križevci. Jednostavno cilj je da oni shvate i da sami odluče kada je trenutak da nastave život bez automobila. To je jedna vrlo teška odluka koja se nameće pred njih. Normalno svako od nas treba odlučiti kada bi trebao prestati voziti. Iako je vozačko iskustvo jedan od važnijih čimbenika sigurne vožnje, kognitivne i motoričke sposobnosti smanjuju se s godinama, a one su od iznimne važnosti u prometu. Periferno vidno polje praktički kod starijih osoba i ne postoji, tako da veliki problem predstavlja njihov dolazak i ulazak u raskrižje, jer ne vide te bočne strane, ne vide pješake sa bočnih strana, vrlo su nesigurni prilikom prolaska kroz raskrižja. Drugo što je bitno, znači njihova psihomotorika je usporenija. Osobno mi je najproblematičnija vožnja noću po kiši. Jednom sam se našao u toj situaciji i vidio sam da imam problem s tim, jer sljepilo od svjetala na cesti pomalo otežava uočavanje svega onoga što je u prometu. Vozim svaki dan gotovo auto, po ljetu možda malo manje, biciklom idem, pazim po noći da ne vozim jer idem na kontrolu očiju, imam očni tlak, pa onda gledam da po noći baš ne vozim i ne idem na daleke ture, najdalja mi je tura do Koprivnice i nazad. Na edukaciji se govorilo i o najčešćim takozvanim ubojicama u prometu, a to su brzina, nekorištenje sigurnosnog pojasa, alkohol i droga te distrakcija, to jest korištenje mobitela u vožnji. Bilo je riječi i o opasnostima u prometu uzrokovanim korištenjem raznih lijekova. Nakon predavanja provedeno je jednostavno testiranje poznavanja prometnih propisa. Podsjeti na mnoge događaje koji su pomalo već ili zaboravljeni ili jednostavno nisu proživljeni i to je ono što nas zapravo na neki način potakne da razmišljamo i o svojim postupcima, o svom ponašanju i evo ono što je za nas bitno da ocijenimo, odnosno procijenimo dob kada moramo prestati. Najteže je prepoznati kada prestati voziti, iako znakovi koji upozoravaju na to svima drugima mogu biti očiti. Jedan od tih znakova koji im često trube, mada oni u nekakvom razgovoru misle da i pozdravljaju, što je ovako jedan od znakova, ili ako često ih policija zaustavlja i plaćaju određene kazne, znači definitivno nešto se dešava. Tomu treba dodati nesnalaženje na većim raskrižjima, češće sudjelovanje u manjim prometnim nesrećama, nemogućnost okretanja kako bi se provjerio mrtvi kut i bočne strane automobila, teškoće u vožnji pri uvjetima smanjene vidljivosti, pri lošem vremenu ili po noći. O prestanku vožnje korisno je posavjetovati se s liječnikom, obitelji i prijateljima. Kako bi se zadržala mobilnost, nakon prestanka vožnje može se koristiti javni prijevoz i taksi, mogu pomoći članovi obitelji i prijatelji, a preporuka je više hodati jer je to višestruko korisno. Prije odlaska na duži put, preporuka je provesti standardne kontrole na vozilu, što uključuje provjeru razine ulja u motoru, tekućine za stakla, rashladne tekućine, tlaka u gumama, sadržaj obavezne opreme u vozilu, te kontrolu ispravnosti svjetala. Provjera razine ulja u motoru može se obaviti 10 minuta nakon gašenja vozila na ravnoj podlozi. Razina ulja na ručnom mjeraču mora biti između minimuma i maksimuma, a ukoliko je razina viša ili niža od toga, treba provjeriti u korisničkom priručniku vozila ili kontaktirati servis. U ljetnim mjesecima, zbog povećanog broja insekata te masnoće i prljavštine s kolnika, treba voditi računa o dovoljnoj razini tekućine za pranje stakla. Redovno održavanje i kontroliranje vozila omogućit će nam ne samo dugotrajnije korištenje, nego i sigurniju vožnju, što svakom vozaču treba biti misao vodilja u prometu.